Dio tih automobila ide prema Rijeci gdje nas očekuje Ana Mušnjak. Ana, sutra i službeno počinje posezona. Kako je dočekuju u Istri i na Kvarneru? Amela dočekuje sa strepnjom. Naravno da je 31. kolovoz onaj psihološki datum kada se podlači crta pod sezonu. Ona je bila čudljiva, bila je teška, upravo kao i vrijeme. Osobito se to reflektiralo ovdje na Kvarneru i Istri koji bilježe minuse. No, s druge strane imamo jug Hrvatske koji je u plusu. Isto tako različite destinacije ostvaruju različite rezultate. Primjerice, imamo svjetlih primjera u Istri. Tako je Poreč 21. kolovoz ostvario 2 milijuna noćenja, dakle što je neznatno smanjenje u odnosu na prošlu godinu i svi vjeruju da će rujan uspjeti nadoknaditi taj manjak i da će stići 2013. Jug Hrvatske, primjerice Dubrovnik, u prvih 20 dana kolovoza ostvario povećanje od čak 7%. Dakle, sezona koja je puna otvorenih pitanja na koje će sigurno trebati odgovoriti, ali i stručnjaci kažu posezona je dobra, dobre su najave, ali teško da će nadoknaditi minus i da će dosegnuti 2013. Više u priči. Hvatanje posljednjih zraka sunca na Crikveničkoj rivijeri, no gužve ipak nema, ali boravak je krajem kolovoza duži i često donosi veću potrošnju turista. Nije skupo, sve je jeftinije nego kod nas, dobro se jede, za puno manje novca i smještaj je jeftin. Moru se ovdje dive uglavnom gosti iz sjeverne Europe, na tronu te piramide neosvojeni ostaju Nijemci. Htjela sam posjetiti Hrvatsku, ovdje sam s tatom i uživam na suncu. A njega je upravo na sjevernom Jadranu bilo premalo za imperativ obaranja turističkih rekorda. Uspije li sezona dohvatiti dobru 2013. bit će to veliki uspjeh. No teško da će polusunčani kolovoz nadoknaditi potopljeni srpanj. Prognoza je bila loša. Talijani nisu došli, kiše su padale, jako loše. Puno slabije, čak mogu reći 50% slabije. Brojke ipak u konačnici nisu tako crne, iako se o ostvarenom u prvih 8 mjeseci usuđuju govoriti tek rijetki. Ono što smo i pretpostavljali bili su dosta teški i definitivno i uzrokovano i vremenom, ali i svim ostalim slabostima koje su se pokazali ove godine. Međutim, sve skupa mislim da će to biti na zadovoljavajućem nivou. Najteže će biti Kvarneru i Istri. I konstanta provjerenih tržišta još uvijek nije mogla popraviti ponegdje i 10%-tni manjak očekivanih gostiju. Mi smo često tu, pošto tu smo u kampici, tako da smo manje više skoro svaki vikend tu. Upravo za takve goste osmišljen je program pred i po sezone. Crikvenica je u program ušla zajedno s Vinodolom, Krkom i Rabom. Zajednička promocija mogla bi znatno povećati zajedničke potencijale. Imamo razne mogućnosti za razvoj aktivnog turizma, uključujući i sportski ribolov na jezeru, paragliding, novi otvoreni konjički centar, preko 300 km pješačkih staza i šetnica, biciklističkih staza. Sve to bi efekt moglo dati tek iduće sezone. Pa po sezone već duže se vidi, bit će kvalitetna, bit će dobra, međutim bila je to naravno i prošla. Prema tome, za nadoknadu eventualnih minusa koji bude u prvih 8 mjeseci neće biti velikog prostora. Kolovoz je svoje odradio, sad dolaze analize i pouke. Sigurno da će nakon tih analiza i kada se dobiju konkretne brojke mnoga područja, mnoga mjesta, pa čak i cijele regije morati preispitati svoj dosadašnji rad i možda se usmjeriti na neka nova tržišta. Amela. Hvala, bila je to Ana Mušnjak uživo iz Rijeke. A mi se sada